kad je bio Plenković smo bili dole. LNG na Krku, ali isto tako, kao što znate, naš zadnji sudnik se nastavlja. Danas će se održati međudržavno povjerenstvo za nuklearnu elektranu Krško. Jedna od redovnih sjednica, zapravo, koja se događa svakih 6 mjeseci. Predsjednika vlada Republike Slovenije i Hrvatske, dakle gospodina Janše, gospodina Plenkovića, Hrvatska i slovenska strana u narednom razdoblju dodatno će intenzivirati naše odnose. Pa smo zapravo i danas ovdje u kratkom razgovoru i obilasku definirali, odnosno detektirali čitav niz primjera dobre suradnje Slovenije i Hrvatske u proteklom razdoblju. Intenzivno, tudi v COVID krizi. Ako pa rečem da je danes dobar dan, dobar dan za energetsko neodvisnost Slovenije. V Rogatcu lahko v Slovenijo speljemo 0,7 milijona kubičnih metrov. Da smo lansko poletje dali energetsko dovoljenje za drugi blok nuklearne elektrarne v Krškem. In ena pomembna novica iz preteklega tedna, mislim, da samo en slovenski medij o tem poročal, ampak LNG Hrvatske je u proteklim tjednima, naravno uz pomoć operatera Plinacra, podigao kapacitet na 2,9 milijardi. Pa, što se može očekivati u sljedećim tjednima? Kako danas stvari stoje, tek je ponedjeljak, jel? Kao što znate, referendum razdoblje do petka, imat ćemo danje koje ti nije. Zato da smo jednostavno u prošlosti imali situacije koje nisu bile vezane samo uz jamstva, bile su vezane uz kreditnu aktivnost. Hrvatska banka za obnovu razvoj je sudjelovala u toj kreditnoj aktivnosti. Izloženost Hrvatske banke za obnovu razvoj prema Brodosplitu i u ovom trenutku postoji. A s druge strane, Brodosplit je imao situacije, odnosno gradnje, koje su primjerice poput jedrenjaka, nisu završile onako kako inicijalno bilo planirano. Da je nju moguće pronađiti kako ima budućnost. Nadam se, želim i Brodosplitu i u 3. maju i Miljaniku da se to i s njima tako dobiti. Da li će... Dozvolite da budem potpuno otvoren. Ja sam u životu čuo za jako velik broj memoranduma koji su se potpisali. Ovaj terminal ovdje koji gledate u prvim planovima je bio prije 90. godina prošlog stoljeća. Realizirali smo ga ekipa iz tadašnjeg ministarstva zaštite okoliša i energetike sa mnom na čelu, u razdoblju postaće još značajnije. Hrvatska se tu pozicionirala dobro, donijela neke jako bitne strateške odluke, realizirala određene projekte. Završit ću sa rafinerijskim postrojenjem u Rijeci, koje će svojim dovršetkom u 2024. godini, u prvoj polovici, ukoliko se ne varam, nemojte me uzimati za točan mjesec, biti u stanju najmodernijom opremom prerađivati znatno veći segment nafte, odnosno nakon derivata nafte, ispričavam se, i na taj način omogućiti da se i dio naftnih derivata koje smo do sada uvozili uslijed neoptimalnosti riječke, a sisačke rafinerije u proteklom razdoblju, da se i taj dio zapravo koristi iz domaće proizvodnje.